Poštovani predstavnici medija, dozvolite mi da na ovom mjestu iskažem zadovoljstvo zbog današnjeg boravka u Zagrebu, da iskažem zahvalnost ministru Božinoviću na pozivu i gostoprimstvu i zahvalnost na razgovoru koji je bio sadržajan i konstruktivan. Ovo je također prilika da ponovim zahvalnost vlasti Hrvatske za pomoć koju je činila Crnoj Gori na putu NATO integracija. Znači, Crna Gora je danas članica NATO-a i ta pomoć Hrvatske nam je bila veoma bitna i veoma značajna. Iskazali smo i zadovoljstvo tom saradnjom. Ona je dobra i kada su u pitanju, kada je u pitanju operativna i svakodnevna saradnja naših policija, kada je u pitanju saradnja granične policije, kada je u pitanju saradnja kriminalističkih policija koja je rezultirala i lišavanje slobode hrvatskih i crnogorskih državljana u mnogim akcijama koje se tiču trgovine narkoticima. Da je danas sa svojim poslanstvom ovdje u Zagrebu u službenom posjetu, gdje smo zapravo konstatirali da su bilateralni odnosi, pogotovo odnosi tih policija, dobri, kvalitetni. Postoji sporazum o suradnji iz 2012. godine koji je rezultirao brojnim efikasnim zajedničkim akcijama, uključujući i one koje su vezane za sigurnu turističku sezonu. 6 policijskih službenika jedne i druge policije je u razdoblju od 15. lipnja do 15. 9. će biti raspoređeno u drugoj državi kako bi bilo na pomoć i olakšavanje kontakata i komunikacije sa vlastitim državljanima koji će se, kao što je bilo prošlih godina, iz Hrvatske neki način u Crnoj Gori, neki iz Crne Gore u Hrvatskoj. Dajemo, kao što je kazao ministar, potporu naravno Crnoj Gori na njezinom europskom putu, kao što smo je davali kad je u pitanju Atlantski put, dakle ulazak u NATO, i ta suradnja je, kad govorimo o policijama, zapravo u svim segmentima policijskog posla. Tu smo prošli tjedan ugostili zamjenika glavnog državnog odvjetnika Crne Gore, šefa crnogorske policije gospodina Dorjanovića, koji je također danas u Zagrebu, gdje smo razgovarali upravo o ovim globalnim transnacionalnim prijetnjama kao što su terorizam i organizirani kriminal. Mislim da je to bio jedan vrlo koristan sastanak. Naravno, onaj globalni izazov koji u ovom trenutku najviše zaokuplja, ja bih kazao, cijelu Europu, Europsku uniju, pa i nas u jugoistočnom dijelu Europe, su migracije, o kojima smo dosta detaljno razgovarali. Naime, činjenica je da ove godine bilježimo porast dolazaka iz Turske u Grčku. Do sada je više od 18.000 ljudi prešlo u Grčku i naravno da je to na neki način opteretilo kapacitete Grčke i dolazi do određenog prelijevanja. Dio toga naravno ide i onom takozvanom balkanskom rutom. Međutim, ono što smo konstatirali danas, to je da postoji stanovit porast migranata, ilegalnih migranata koji preko Albanije, Crne Gore i od Srbije dolaze u Bosnu i Hercegovinu.